I Porcman ljudi, ovdje je Alice Gaming, danas igramo Agario na party serveru. Evo, znači ovdje sad skupit ovog. Dole cilje se ne mogu pojesti, sad mogu, ali hajde. Jedan je, ja promijenio sam nick, kao što vidite, TVT Gaming. Jednako sviđam se, sad sam ga upravo promijenio, evo neki hoće tim, ne mogu sad tim, premalo sam. Bježimo od ovih, ovi su opasni. Uvijek ću vjerovati muziku. Hvala. Evo. Maštin. Neću. Provat ćeš me ko Jumbo, neki drugi. A bježi, bolan. Sam ga pojesti ovog dole sila. Kako se tako čita? Seal. Ajde, nisam glup. Slušaj mi. Sad ću ići gore da me pojediš sa svojim primjerom. Vodi. Tamo radimo ovamo. Onda se provuči. I opet hero. Na kod ideš? Hero, jedan herasti. Monotinik. Ha. Koliko se ti masu ispolnaš. Patiju. Ne. Dobro je. Sad još bolje. Imam 1050 nosi. Opet sve. Hvala. Ovo vam je, kad ovako vam neko stane, to znači da je izašao. Letio se nešto čovjek. Ne. Tim. Hajde. Sad, tako. Hajde ba vam požulimo. Pa nisam ja. Dokanim ga. Ne mogu pojesti. Ovdje uklinjamo jednu i ovdje možda nahranimo. Kako ovdje. Ajde ba, pukni se. I ovdje. Ćao. Ovdje nije snimera, ali ja neću. Ja imam svega 11 subscribera. Bježimo gore. Bježi bolan.
A šta ću ja protiv ovog dole? Hajde recite mi moj dragi. Šta ću ja protiv njega? Vidite ga koliko. Ajde, misli da ću to uraditi. Opa, znaš, ja ne mogu proći. A. Ne. Jedi. Tu. A takvog te hoću 24 dobro. Tako, drugi. Kupite, ja. Bježi gore. Gore bježi. Hajde. Ne. Ćao. I tamo je. Aj! Sad su mi ništa. Čuješ, stvar neće ništa čudno. Ja najvjerojatnije bacim neku muziku ovdje, jer ja radim za muzike. Da generali glupan pa evo kao i ovaj. Znači na ovaj završek, neće. Znači ovaj fakir ne završi, znači ni on. Znači ti sjaz, okej, evo primjera. Ovo će biti teško. Spis! Ništa, ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!